još jednom vas sve lijepo pozdravljam i zahvaljujem na interesu za sudjelovanje na ovoj inforadionici koja je vezana uz javni poziv za projekte lokalnih udruga za zaštitu i promicanje vrijednosti Europske unije. Ovaj poziv je objavljen u okviru programa Impact for Values koji provode organizacije CNVOS iz Slovenije, Zaklada Slagalica i Zaklada Solidarna. Ovdje sa mnom danas su moje kolegice Mirna Oberman i Ines Peleš iz Zaklade Slagalica. S nama su prisutne i kolegice i kolega iz Zaklade Solidarna, Petra Mađerčić, Iva Zedzerović-Šloser i Vilim Mance, i s nama su prevoditeljice Nives Gotovac i Nadija Lovreković. Tako da nas sve predstavim. I počeli bismo sa nekoliko praktičnih informacija. Samo trenutak. Dakle, ova radionica planirana je u trajanju od 90 minuta, možda ako bude potrebe i više pitanja ćemo se zadržati koji minut duže, ali zapravo cilj je da završimo u okviru 90 minuta. Možete postavljati svoja pitanja glasovno ili u čatu. Ako želite glasovno, kad budemo dali vrijeme za postavljanje pitanja, onda možete dignuti ruku pa ćemo vas prozvati. Ako postavljate pitanje u čatu, slobodno ih napišite. Pritom bih zamolila da se čat koristi racionalno, jer ako budemo imali puno nekakvih razmjena koje se ne tiču pitanja i ne tiču se programa, onda ćemo imati zbrku u chatu pa ćemo teže pratiti ono što pitate. Kao što sam rekla, snimanje je u tijeku. Imamo i prevođenje na znakovni jezik za one koji ne mogu čuti ono što govorimo. Dolje u izborniku postoji mala ikonica globusa i tu možete odabrati opciju znakovnog jezika. Također, mikrofoni su isključeni, pa vas molimo da vodite računa da ostanu utišani dok ne dobijete riječ. Također bih htjela samo vidjeti, nadam se da ste svi pročitali upute za prijavitelje pa ste došli spremni za ovu radionicu. Dobro. Idemo dalje. Ja šeram. Recite mi samo da li vidite, samo izgleda da. Evo nam i prezentacije. Dakle, ovo smo sve rekli, ovoga smo se dotakli. I sada idemo zapravo malo više o samom pozivu. Ono što bih još htjela reći je da zapravo mi ovdje imamo dosta slajdova, zato što smo htjeli ovdje napraviti sažetak samog poziva, ali nećemo ići toliko u detalje samog poziva jer zapravo postoji čitav dokument koji sadrži sve detalje koje trebate znati o pozivu. Ali tako da ćemo neke slajdove ovdje, o nekim slajdovima pričati nešto malo manje, a o nekim malo više, ali zapravo imat ćete ovo kao nekakav podsjetnik, a sve informacije koje se tiču samog poziva i detalji, njih ćete naravno trebati pročitati u samom pozivu. Kratko, kome su sredstva namijenjena? Dakle, ovaj poziv cilja na manje lokalne udruge koje su osnovane i registrirane u Republici Hrvatskoj i njihovim partnerima. I naš je cilj kroz ovaj poziv pružiti podršku udrugama koje djeluju na razini lokalnih zajednica u njihovim nastojanjima da promiču europske vrijednosti i pri tome im još dodatno pružiti i opsežnu potporu za izgradnju kapaciteta. Nadam se da ne pričam prebrzo za naše prevoditeljice. Dobro. Dakle, kao što sam rekla, želimo podržati projekte koji doprinose zaštiti demokracije, ljudskih prava, europskih vrijednosti i okoliša i pri tome poseban naglasak stavljamo da bi to trebale biti aktivnosti koje uključuju građane,
utječu na javne politike i jačaju angažman zajednice. Trajanje pojedinačne podrške može biti od 12 do 18 mjeseci, dakle najkraće od 12 i najduže 18. Najraniji datum početka provedbe bi trebao biti sredinom 5. mjeseca ove godine, a najkasniji mogući datum završetka je 30.4.2028. Tko su prijavitelji koji se mogu, ko su oni koji se mogu prijaviti na poziv? Dakle, prijavitelji mogu biti udruge osnovane i registrirane u Republici Hrvatskoj i upisane u registar udruga, odnosno u registar neprofitnih organizacija, te udruge koje su prihvatljivi prijavitelji u zadnje 3 poslovne godine ne mogu imati prosječni godišnji prihod veći od 70.000 eura. Znači, kad se zbroje prihodi iz 2022., 2023. i 2024. prosjek tih godišnjih prihoda mora biti do 70.000 eura. I također to su organizacije koje su neovisne, odnosno bez političke, vjerske ili komercijalne pripadnosti nekome. Što se tiče prosječnog godišnjeg prihoda, kao što vidite, tražimo dokaze, odnosno provjeravat ćemo u registrima godine 2022., 2023. i 2024. Ali za one organizacije koje budu prihvaćene za financiranje, provjeravat će se u registrima i jesu li ispunili svoje obaveze za 2025. godinu. Također, nemamo vremensko ograničenje u smislu starosti organizacija, dakle ne postoji najniži limit starosti organizacije, ne tražimo da bude godinu, 2, 3 osnovana prije završetka ovog poziva, dakle mogu se prijaviti i novo osnovane organizacije. Ako su osnovane u 2025. i ne podliježu predavanju financijskog izvještaja, moraju ispuniti svoje obaveze tako da su predali izjavu o neaktivnosti. Ako su slučajno registrirani u 2026. do zatvaranja poziva, onda te organizacije moraju biti upisane u registre. Znači, neće biti prihvaćene ako se ne nalaze u registrima. Partneri, organizacije koje nisu prihvatljive su lokalne akcijske grupe, zajednička vijeća općina, političke stranke, vjerske institucije, socijalni partneri, zadruge i sl. Partneri su u okviru ovog poziva prihvatljivi, mogu biti jedan ili više partnera i moraju ispunjavati sve kriterije prihvatljivosti kao i prijavitelji, s tim što za njih ne vrijedi ovaj prosječni godišnji prihod manji od 70.000 eura. Znači, partneri mogu biti i organizacije koje su imale veći prihod, ali pri tome treba voditi računa da ćemo svakako gledati na to da ne financiramo i ne podržavamo zabranjena fiktivna partnerstva. Znači, ukoliko se desi da je partner veća organizacija, ima veći prosječni godišnji prihod i u proračunu ima veći iznos nego prijavitelj, takve se prijave smatraju fiktivnim partnerstvima. I isto tako, kad su partnerstva u pitanju, razlikujemo partnerstva i prekogranična partnerstva. Dakle, ako ste pročitali poziv, vidjeli ste da su iznosi financijskih potpora od 10 do 30.000 eura, osim za prekogranična partnerstva gdje potpora može iznositi do 40.000 eura, ali s tim da prihvatljivi partneri za prekogranična partnerstva su organizacije iz Republike Slovenije. Znači, ako netko želi imati prekogranično partnerstvo, to partnerstvo čini organizacija iz Hrvatske i organizacija iz Slovenije. Pri tome u partnerstvu može biti i još neka organizacija, ali zapravo se prekogranično partnerstvo smatra samo ako je u njemu organizacija iz Slovenije. Svi prijavitelji, partneri i prijavljeni projekti moraju poštivati temeljna prava i vrijednosti Europske unije
i to će se zapravo i provjeravati. Znači i prijavitelji i partneri će u svojim izjavama izjaviti i potpisati da poštuju temeljna prava i vrijednosti Europske unije i svakako će se to provjeravati ukoliko se dogodi da ukoliko se iznađe da to nije slučaj, onda čak i ako prijava bude odabrana za financiranje, može biti odbijena ukoliko se utvrdi da zapravo se ne poštuju temeljna prava i vrijednosti Europske unije. Ono što je važno istaknuti je da organizacija može prijaviti najviše jedan projekt kao nositelj na ovom pozivu. Ako isti nositelj prijavi više projekata, onda će se u obzir uzeti samo prva prijava. Pojedinačna organizacija može iz sveukupnog programa Impact for Values dobiti maksimalno 60.000 eura, pri čemu ćemo naravno provjeriti i prijavitelje i partnere. Ukoliko u okviru ovog programa niste dobili sredstva kao partner negdje recimo, onda vi zapravo ne podliježete ovim nekakvim limitima, ali ćete zapravo biti provjereni i prijavitelji i partneri. Da, samo malo. I isto tako odabrani prijavitelj će morati imati podmirene sve dospjele financijske obaveze prema zakladi Slagalica i Solidarno ukoliko je bilo nekakvih. Evo, sad pitanja možete postaviti ukoliko imate. Odgovorila je Mirna. Imali smo pitanje oko financiranja partnera, ali je kolegica Mirna odgovorila već o prekograničnom partnerstvu. Samo malo se gubi, kažu korisnici u chatu, da se malo gubi, pa onda probaj malo sporije pričati. A vi, žao nam je evo što zbog tih teškoća, ako bude bilo opet, slobodno napišite. Jelena pita iz chata, jel organizacija također mora imati godišnje prihode manje od 70.000 eura? Da, i partneri i prijavitelji... Prijavitelj mora imati manje od 70. Prijavitelj. A za partnere onda nema tih uvjeta. Dobro. To su nam sva pitanja za sada. Nešto oko fiktivnog partnerstva, da će se provjeravati financijski dio. Ako možeš pojasniti ovaj dio oko fiktivnog partnerstva, to je znači samo ako... To je znači primjer. Znači, fiktivno partnerstvo bi bilo recimo ako projekt prijavljuje mala organizacija koja ima godišnji prihod manje od 70.000 eura, a ima partnera koja je velika organizacija koji se ne može prijaviti na ovaj poziv i onda iznađemo da u proračunu većina sredstava ide tom partneru. Znači, to bi se moglo smatrati kao fiktivno partnerstvo ukoliko ne postoji zapravo jako dobra argumentacija za takve postavke u proračunu. Nadam se da sam sad odgovorila. Jesi. Evo, sad ćemo se malo baviti obaveznim doprinosima rezultatima. Dakle, naš program Impact for Values 2.0 ima nekakve teži postići određene rezultate i očekuje od organizacija da tim rezultatima doprinesu. Pa ne znam šta da radi, veza se prekida. Dakle, znači program Impact for Values ima teži postići određene rezultate i očekuje od organizacija koje podržava. Milena, Molim. ja predlažem da možda isključiš video jer se jako prekidaš i onda te kolege dobro ne razumiju, tako da evo, to je prijedlog. Dobro, jel me sad bolje čujete? Da. Dobro. Dakle, opet oko obaveznih doprinosa rezultatima i pokazateljima poziva. Dakle, program teži postići određene rezultate i očekuje od organizacija koje podržava da tim rezultatima doprinesu.
Dakle, 3 rezultata našeg programa koje očekujemo postići su ojačana zagovaračka watchdog uloga udruga, povećana promocija i svijest javnosti o pravima i temeljnim vrijednostima Europske unije i povećan građanski angažman u zaštiti okoliša i klimatskim promjenama. Dakle, svaki projekt koji se prijavljuje treba doprinijeti najmanje jednom od ova 3 rezultata i najmanje jednom povezanom pokazatelju svakog odabranog rezultata. Dakle, ovo su pokazatelji svakog odabranog rezultata. Znači, u okviru ojačane zagovaračke watchdog uloge udruga imamo 5 očekivanih rezultata u okviru drugog očekivanih pokazatelja, u okviru drugog rezultata također 5 i u okviru povećanog građanskog angažmana u zaštiti okoliša imamo 4 pokazatelja. U obrascu prijave postoji određeno mjesto na stranicama 12 i 13 trenutno, kad je neispunjen, u kojem se zapravo prikazuje taj doprinos. To ćemo vam pokazati kad budemo otvorili obrazac prijave, pa ćete onda vidjeti gdje se to točno nalazi, ali znači vi kada prijavljujete svoj projekt trebate odlučiti kojem od ova 3 najmanje jednom rezultatu doprinosi vaš projekt i kojem najmanje jednom pokazatelju od rezultata koji ste odabrali doprinosi vaš projekt i to ćete prikazati u opisnom obrascu. I to ćete pokazati u opisnom obrascu, pokazat ćemo vam gdje se to nalazi. Dakle, došli smo do dijela o prihvatljivim aktivnostima. Dakle, ovo su prihvatljive aktivnosti koje su navedene u pozivu za prijave, tako da ih nećemo sada posebno svaku od njih ovako kako su navedene objašnjavati, nego ćete ih pročitati, ali ih možemo recimo malo pojasniti ovako prema rezultatima. Znači, primjeri kako prihvatljive aktivnosti mogu izgledati u praksi. Dakle, kad se radi o rezultatu ojačana zagovaračka uloga udruga, primjeri nekih aktivnosti mogu biti praćenje rada javnih institucija, recimo uočavanje nekakvih nepravilnosti koje želite adresirati, na kojima želite raditi i riješiti ih u svojoj zajednici. Recimo, želite aktivnije zagovarati promjene u lokalnim i nacionalnim propisima i politikama, koordinirati nekakve zajedničke aktivnosti sa drugim udrugama po pitanju rješavanja tih problema koje uočavate. Želite možda aktivirati građane kroz različite oblike zagovaranja, na primjer kroz kampanje, peticije, javne rasprave, kako bi se uključili u rješavanje problema kojeg želite rješavati. Možete možda sudjelovati u radnim skupinama, inicijativama za promjene ili recimo možete raditi nekakve vrste građanskog obrazovanja i aktivnosti koje se tiču podizanja svijesti građana, uključivanje građana u praćenje rada vijeća na javnim raspravama i lokalnim projektima, pratiti recimo ostvarivanje prava za različite skupine pa onda raditi na ostvarivanju tih prava i tako dalje. Znači, primjera radi, ako želite, možda vidite da u vašoj lokalnoj zajednici postoji problem sa pristupačnosti prostora za osobe s invaliditetom. Ili recimo, vidite da recimo postoji problem da osobe s teškoćama nekakvim koje se tiču vida ili sluha ne mogu jednako kao i drugi građani sudjelovati na nekakvim kulturnim događanjima, u nekim ustanovama i tako dalje. Ili otkrijete nekakvu diskriminaciju, govor mržnje, možete raditi na tome da uključite građane, da ispitate, istražite što se događa, nađete neke njihove prijedloge, uključite u svoje prijedloge i onda idete prema institucijama lokalnim ili nekakvim nacionalnim gdje ćete onda to komunicirati, tražiti da se uvedu nekakve politike ili promjene nekakve politike ili propisi koji onda mogu pomoći da se ti problemi koje ste u zajednici uočili riješe.
Po pitanju povećane promocije svijesti javnosti o pravima i temeljnim vrijednostima Europske unije, ovdje možete raditi na informiranju i podizanju svijesti o pravima ranjivih skupina. Recimo nekakve ranjive skupine u vašoj zajednici mogu to biti osobe s invaliditetom, nacionalne manjine, migranti i drugi imaju nekakve teškoće u integraciji u zajednicu i vi uočavate da postoji taj problem, dakle možete onda zajedno s njima uključiti i njih i druge građane i zajedno s njima raditi na traženju tih rješenja kako ćete zapravo pomoći tim skupinama da se integriraju i da njihov život u zajednici postane lakši. To možete raditi i kroz nekakve kampanje i radionice o pravima različitih ranjivih skupina. Možete pratiti različita javna savjetovanja, pa se onda uključivati u to savjetovanje, davati svoje prijedloge i tako dalje. Isto tako možete davati podršku građanima u ostvarivanju njihovih prava kroz savjete i edukacije, pratiti i bilježiti stanje kako nalazite na terenu, ima li nekakvih pomaka ili ne. Ako nema, onda opet i dalje raditi na zagovaranju i surađivati s nekim dionicima kao što su pravnici, pravobranitelji i tako dalje da biste postigli nekakav utjecaj. Ono što je bitno za reći ovdje kad govorimo o kampanjama, znači kampanja, cijeli projekt ne može biti samo jedna kampanja koja će biti 3 objave na Facebooku i to je kampanja. Znači morate imati jednu sveobuhvatniju kampanju i mora biti jasno vidljivo zbog čega je ta kampanja dio vašeg projekta, jer ćete na kraju mjeriti i doseg i promjene koje se događaju i koje je polučila ta vaša kampanja. Ako govorimo o, recimo, podršci građanima, o ostvarivanju prava kroz nekakve pravne savjete, edukacije, to također može biti dio vašeg projekta, ali ne može biti isključivo samo to dio vašeg projekta. Znači, socijalne usluge kao takve i samo kao socijalne usluge ne mogu biti jedina aktivnost u vašem projektu. Isto tako, pravno savjetovanje ne može biti jedina aktivnost u vašem projektu, nego samo dio aktivnosti kao zaokružene cjeline kojom ćete polučiti promjenu koju želite vidjeti u svojim zajednicama. Ne, to ćemo na kraju kad budemo imali dalje. Kad govorimo o strateškom parničenju, ako ste pogledali prihvatljive aktivnosti, jedna prihvatljiva aktivnost odnosi se na strateška parničenja. Znači, organizacije žele putem institucija postići nekakve promjene kroz strateško parničenje. To su aktivnosti koje su prihvatljive, ali ne kao samo strateško parničenje gdje se onda uključuju odvjetnici i sudovi, nego kao priprema i podizanje jačanja kapaciteta organizacije za takvo strateško parničenje. Znači ne strateško parničenje kao takvo, nego priprema i jačanje kapaciteta za strateško parničenje. Kad govorimo o povećanom građanskom angažmanu u zaštiti okoliša, tu možete isto raditi različite aktivnosti koje uključuju građane u praćenje i bilježenje okolišnih problema ili praćenje odluka vlasti i utjecaj na lokalne nacionalne politike, imati nekakve ekološke forume, promicati održive prakse koje se tiču edukacija, recimo za zero waste ili zajedničko korištenje resursa. Na primjer, uočili ste problem u vašoj zajednici da postoji onečišćenje rijeke ili vode, ili recimo kvaliteta zraka i buka je kvaliteta zraka je loša ili buka prekomjerna, ili ste uočili da u vašoj zajednici postoji sječa stabala, a ujedno i nedostatak zelenih površina. Znači možete i tu uključiti građane, prikupljati informacije i podatke koje ćete koristiti kao temelj za vaše razgovore i zagovaranje kod lokalnih i nacionalnih vlasti i onda zapravo ići na to da postignete nekakvu promjenu. Dakle, to su neke moguće prihvatljive aktivnosti. Tijekom pripreme prijave ovdje imamo nekoliko pitanja koji vam mogu pomoći da svoju prijavu pripremite.
Dakle, možete se pitati koji je konkretni primjer koji želite rješavati, na koje promjene želite utjecati, tko su ključni akteri i saveznici koje želite uključiti u svoj projekt i kako ćete mjeriti učinak. Dakle, za sva tri, kad su u pitanju sva tri rezultata programa, dakle, sličan je pristup. Gledate koji je problem, što želite poboljšati, kako ćete to učiniti, koga ćete uključiti i što želite vidjeti kao rezultat. I isto tako, evo ovdje imamo jedan slajd koji to još dodatno pojašnjava. Znači, kad planirate projekt, razmišljate o tome koje aktivnosti ćete provoditi i šta vam za to treba. Znači, koji su ulazni resursi i vrijednosti koje trebate uložiti da biste postigli svoj rezultat koji želite vidjeti. Da li će to biti novac, ljudi, vrijeme, znanje, oprema i tako dalje. Te resurse ulažete u provedbu aktivnosti koje mogu biti radionice, kampanje, istraživanja, savjetovanja, sastanci, komunikacija s građanima, s lokalnim vlastima, sa svim onim dionicima s kojima želite razgovarati o tom problemu i koje želite uključiti. I onda imate nekakve izlazne vrijednosti, a to su znači rezultati aktivnosti koje ste odradili, što može biti broj radionica, broj ljudi koji su sudjelovali, analize koje ste izradili, kampanje, koliko ste kampanja, koliko je ljudi bilo uključeno i tako dalje. I onda imate jednu razinu iznad, a to su ishodi i rezultati, odnosno učinak, a to je da primjerice građani bolje poznaju svoja prava, da su se dogodile željene promjene u zajednici, građani sudjeluju u javnim raspravama, institucije uvode nove prakse ili su recimo promijenili nešto u svom proračunu kako bi riješili problem koji ste vi detektirali, o kojem ste s njima razgovarali. I onda postoji još jedna razina više, a to je utjecaj koji se postiže nakon nekog vremena. Ono što nas interesira u vašim prijavama i vezano za vaše projekte nisu ulazni resursi, aktivnosti i izlazne vrijednosti. Znači, nećemo mjeriti vaše izlazne vrijednosti, nego želimo vidjeti koji su rezultati i učinak vaših aktivnosti. I kad budete vidjeli zapravo obrazac prijave, a i financijski plan, vidjet ćete da su stvari postavljene tako da ćete vi trebati u pripremi svojih projekata jako dobro razmišljati o tome koje rezultate želite postići i da ćete tako trebati prikazivati znači i svoja postignuća kroz rezultate, a ne kroz provedene aktivnosti. I u tome je zapravo i velika razlika između ovog programa i potpora koji se kroz ovaj program pružaju i većine drugih programa koji daju potpore za aktivnosti organizacija. Uglavnom, većina natječaja traži da im u konačnici prikažete da ste napravili aktivnosti i da ste imali toliko i toliko radionica, ljudi, uključeno nekakvih dokumenata koje ste proizveli. Međutim, kod nas to nije slučaj. Mi želimo vidjeti kakva je promjena nastala nakon provedbe vašeg projekta i vi tu promjenu ćete kroz svoje izvještaje morati i dokazati, jer vam o tim promjenama ovisi zapravo i financijska sredstva koja ćete dobiti u konačnici. Ali ćemo o tome malo više pričati kad budemo razgovarali o tome, o financijskoj potpori samoj i o financijskim aspektima poziva. Također, ono što se kroz ovaj program očekuje je da projekti uključuju znači i horizontalne prioritete, a to je integracija rodne perspektive i uključivanje mladih. Svi projekti trebaju uključiti rodnu perspektivu u svoj sadržaj, dakle taj horizontalni prioritet je obavezan za sve projekte, a uključivanje mladih je obavezno samo za one projekte koji se fokusiraju na mlade i gdje je uključivanje mladih prirodno i logično. Ja. Kod horizontalnih prioriteta ono što je važno da se kroz vaše prijave
vidi da prepoznajete rodne razlike i da vaše prijave promiču ravnopravnost spolova i da uključuju rodnu perspektivu u sve faze provedbe. Za one projekte koji će uključiti mlade, ovo se isto odnosi i za uključivanje mladih, na uključivanje mladih. I kad budete radili, dizajnirali svoje projekte, ovdje je navedena jedna mala check lista, lista za provjeru koja se isto nalazi u samom dokumentu poziva. Razmišljajte o tome u kojem omjeru uključujete žene, stručnjakinje ili mlade u svoj rad. Na koji način tražite govornike i govornice za sudjelovanje u vašim projektima. Jesu li događaji koje planirate planirani na način koji omogućuje ženama i mladima da sudjeluju? Jesu li planirani tako da osiguraju siguran prostor za sve, uključujući rodno osjetljive skupine? Dakle, da li ste na vašim aktivnostima svi osjećaju dobrodošlo i sigurno? Jeste li jasno pokazali da nećete tolerirati nikakvo nasilje, uključujući verbalno? Jeste li uzeli u obzir i rodnu perspektivu, istaknuli one teme u okviru vaših projekata koje su važne za sve? Jel? Tako da zapravo razmišljajte kad dizajnirate aktivnosti, da li vaše aktivnosti uključuju sve one koje trebaju uključiti, jesu li rodno orijentirane i uključuju li mlade ako se vaš projekt odnosi i na mlade. I evo sad ćemo zapravo otvoriti i dokument prijave, tako da ga vidite kako on izgleda. Samo malo, jel vidite sad? Vidite, jel? Dakle, ja neću sam obrazac prolaziti baš sasvim detaljno. Možete vidjeti da se ovdje traži da predstavite vašu projektnu ideju, da predstavite sebe i svoje partnere. I ono o čemu sam govorila je da nakon plana aktivnosti imate jedan dio koji se tiče rezultata koje želite postići. Znači, trenutno se on nalazi na stranici 12, to je ova tabela. Ovdje ćete upisati rezultate koje vi želite svojim projektom postići. To su vaši rezultati. Oni mogu biti slični kao ona 3 rezultata programa, ali mogu biti i potpuno različiti i oni trebaju biti usklađeni sa vašim projektom. Dakle, i sa svrhom vašeg projekta, ono što želite vi postići. Dakle, tako će vam biti rezultat jedan je recimo zaustaviti sječu drveća u lokalnoj zajednici ili povećati sadnju drveća i zelenih površina u vašoj lokalnoj zajednici. Što ćete postići, kako ćete to dokazati? Kako ćete dokazati zapravo su pokazatelji. Morate prikazati kako ćete vi mjeriti postignuće vaših rezultata. Znači i to morate planirati unaprijed. Ovaj dio koji se nalazi na kraju 12. stranice, a to je doprinos rezultatima i pokazateljima programa Impact for Values 2.0, je dio u kojem ćete vi upisati, dakle kad ste odabrali kojem rezultatu našeg programa doprinosite od ona 3 i kojem najmanje jednom pokazatelju svakog rezultata doprinosite, to je dio u kojem ćete to prikazati. Znači ovdje su rezultati i pokazatelji već određeni. Vi se trebate odlučiti kojem rezultatu i kojem pokazatelju vaš projekt doprinosi i onda prikazati kako doprinosi vaš projekt tom rezultatu. Znači to su 2 odvojena dijela. Dakle, u ovom prvom prikazujete svoje vlastite rezultate koje se tiču samo vašeg projekta, a ovdje prikazujete kako vaš projekt i vaši zamišljeni i željeni rezultati doprinose rezultatima programa. Evo, to je sada to. I sada otvaramo opet prostor za pitanje. Mogu biti govorna ili u čatu, ne znam da li imamo šta. Pitanja koja su bila u chatu smo odgovorili. Nije ih bilo puno, bilo je vezano za prihvatljivost organizacije i bilo je pitanje vezano za dokazivanje
gdje je vidljivo da su nekomercijalni i neovisni od lokalne regionalne samouprave. Tako da smo odgovorili, ako imate nekakvih dodatnih pitanja sad trenutno vezano za ovaj programski dio, rezultate i aktivnosti, vi recite. A ako nemate, onda ćemo prijeći na financijski dio prezentacije. Pitanje je da li djeca spadaju u kategoriju mladi. Djeca, djeca zapravo mogu spadati u kategoriju mladih, a ne moraju. Znači, ako se vaša organizacija bavi djecom, djeca su vaša ciljana skupina. Tako da će oni svakako biti uključeni u vaše aktivnosti. Tu ne postoji ograničenje u tom smislu. Znači, ukoliko su djeca vaša ciljana skupina, vi ih svakako uključujete, jel? Bez obzira, ovaj horizontalni prioritet vezan za mlade se zapravo najviše odnosi na projekte gdje se mladi mogu uključiti, prirodno se uključuju, ali se o tom recimo ne razmišlja. Pa onda zapravo razmišljate na koji način možete uključiti mlade. Ali ako su djeca vaša primarna ciljana skupina, oni su zapravo i glavna ciljana skupina vašeg projekta. Ivana Kljajić je digla ruku, pa evo može. Lijepi pozdrav. Ja sam Ivana Kljajić, Institut kršćanskog civilnog društva Ivan Merc. Imam jedno pitanje vezano za prihvatljivost prijavitelja. Naime, naša inicijativa je na području Sisačko-moslavačke županije i vezana je za obnove kuća tijekom potresa i naši volonteri tamo djeluju, administrativno pomažu kao rješavanju tih birokratskih prepreka. I sad mene zanima, budući da mi naravno i u imenu imamo riječ kršćanski, da li, što govori uopće i naše temeljne vrijednosti koje kao organizacija zastupamo, zanima me da li mi uopće ulazimo kao prihvatljive partnere. Ne prihvatljivi partner, nego prijavitelji. Bez obzira što je Da? Dakle, znači prihvatljivi prijavitelji su sve organizacije koje su osnovane u skladu sa zakonodavstvom Republike Hrvatske, upisane u registar udruga i registar neprofitnih organizacija. Znači, ne želim sad odgovoriti na pitanje konkretno vezano za vašu organizaciju, ali znači to je uvjet da morate biti osnovani u skladu sa zakonodavstvom Republike Hrvatske koje se tiču nevladinih organizacija, odnosno organizacija civilnog društva i biti upisani u registar neprofitnih organizacija i udruga. To je jasno, da. To je jasno, ali me je bilo zbunilo ovaj dio vezano za neovisnost, kako ste opisali, evo samo to. Pa Dobro. zapravo, da, mislim, da, ja sad ne mogu trenutno jasno možda odgovoriti na vaše pitanje, ali bih preporučila da ako niste dobili odgovor da nam pošaljete e-mailom pa ćemo uključiti vaše pitanje u one pitanje i odgovore pa ćemo vam dati odgovori putem naše web stranice. Jer ne bih htjela sad procjenjivati vašu organizaciju. Ma da i vrijeme da ne uzimamo sad previše. Eto, puno vam hvala, pošaljem ja mail. Eto. Može. Imamo još pitanja vezano za prihvatljivosti. Maja je pitala vezano za škole, vrtiće i ustanove koje imaju veći prihod od nas, onda oni nisu prihvatljivi. Odgovor vam je da nisu prihvatljivi kao nositelji projekta. Kao partneri mogu, je li tako, Milena? Da, kao partneri mogu biti, znači partner za partnerstvo ne postoji uvjet, dakle ne postoji granica za njihov godišnji prihod za partnere, za nositelje postoji. Mirta pita, mora li projekt koji je vezan za ekologiju isto tako sadržavati rodne kategorije? Da, zapravo horizontalni prioritet uključivanja rodne ravnopravnosti, zapravo kako smo to nazvali, integracija rodne perspektive je obavezna za sve projekte. Pri tome bih ja još samo dodala da zapravo trebate razmišljati o tome, trebate vidjeti kako vaše aktivnosti utječu i uključuju li znači, sve skupine, a pri tome ćemo mi znači, kroz naš paket za razvoj organizacijskih kapaciteta o kojem će Ines malo kasnije i govoriti,
ćemo imati tu i jedan dio koji se odnosi baš na ovu temu, tako da još dodatno možete dobiti potporu i u tom segmentu. Samo da odgovorim Esteri, da partner ne mora biti udruga, ali mora biti organizacija civilnog društva sa sjedištem u Republici Hrvatskoj ili u Sloveniji. Jel? Da li partner može biti fakultet? Može. Može. Što smo još imali u pitanjima? Mora li sve aktivnosti biti na lokalnoj razini ili nešto može biti na razini cijele Hrvatske ako su problemi zajednički svima? Pa može biti i na lokalnoj razini, mogu aktivnosti biti na razini cijele Hrvatske, čak dapače dodatno vam se boduje ukoliko je regionalna pokrivenost što veća i ukoliko uključuje područja koja nisu veliki gradovi, znači gradovi koji su manji, manja područja. Tako da možete provoditi na razini cijele Hrvatske. Mogu li partneri biti OPG-ovi? Ne, partneri ne mogu biti OPG-ovi. Mogu biti samo organizacije civilnog društva. A park prirode? Park prirode je osnovan kao organizacija civilnog društva. Da, mislim da to pitanje treba postaviti. Da, sve ovako konkretnija nekakva pitanja koja se baš tiče isključivo vas, molim da ostavite za e-mail ili za individualne konzultacije ukoliko bude bilo potrebno, jer smo već puno vremena potrošili pa da ne stignemo možda sve odraditi. Pa ako se slažete, mi bi sad prešli na financijski dio. Evo, lijep pozdrav svima i od mene. U mom dijelu prezentacije proći ćemo kroz ključne financijske aspekte poziva. Ukupno u okviru poziva 3 poziva za projekte lokalnih udruga za zaštitu i promicanje vrijednosti Europske unije za Hrvatsku je raspoloživo 360.000 eura. Iznos financijske podrške za pojedinačni projekt se kreće od 10 do 30.000 eura, a u slučaju projekata koji uključuju prekogranično partnerstvo između organizacija iz Hrvatske i Slovenije, maksimalni iznos može iznositi do 40.000 eura. Kolegica Milena je već govorila što to znači prekogranično partnerstvo. Ja ću opet naglasiti da ono postoji isključivo ukoliko je partner najmanje jedna nevladina organizacija iz Republike Slovenije. Ta slovenska organizacija znači, mora biti nevladina, registrirana u Sloveniji i usklađena sa slovenskim zakonom o nevladinim organizacijama. Pored obaveznog partnerstva sa nevladinom organizacijom iz Slovenije, prekogranično partnerstvo može uključivati naravno partnere iz Republike Hrvatske ili drugih država članica Europske unije. Kada govorimo o postotku financiranja, važno je naglasiti da se radi o 100% financiranju, što znači da sufinanciranje od strane prijavitelja nije potrebno. Financijska podrška dodjeljuje se u obliku paušalnog iznosa, odnosno takozvanog lump sum modela. Iako se radi o paušalnom financiranju, vi kao prijavitelj ste dužni izraditi financijski plan u propisanom obrascu. On je obvezni dio natječajne dokumentacije, morate ga priložiti uz vašu prijavu, nalazi se na našoj web stranici i taj financijski plan treba biti razložen prema projektnim rezultatima i jasno pokazivati da je vaš predloženi iznos realan, nužan za provedbu projekta. Ali malo kasnije ćemo više reći o samom financijskom planu i kako unosite troškove u financijski plan. Evo Milena, možemo dalje. Na ovom slajdu vam se nalaze mogući izvori informacija o potencijalnim partnerima. Mi smo svjesni da prijaviteljima ponekad nije jednostavno pronaći odgovarajuće partnere, osobito u slučaju prekograničnih projekata. I ovdje smo naveli linkove koje trebaju služiti kao mogući izvor informacija o potencijalnim partnerima. Ove poveznice vam služe isključivo kao orijentacija, pomoć u mapiranju organizacija koje već imaju iskustvo u provedbi sličnih projekata,
Tu se nalaze informacije o slovenskim organizacijama koje su dobile financijsku podršku u sklopu projekta CERV1, CERV2. Ali naravno vi kao prijavitelji ste u potpunosti slobodni pronaći vlastite projektne partnere. Važno je voditi računa da odabrani partner zadovoljava sve uvjete propisane pozivom i da to partnerstvo bude stvarno sadržajno utemeljeno na nekim zajedničkim ciljevima. Evo, možemo dalje. Rekli smo da se u ovom financijskom pozivu dodjeljuje financijska podrška u obliku lump suma ili takozvana paušalna podrška. Vjerujem da većina vas zna što to znači, ali za dio organizacije ovo je možda novina, pa neka ovo posluži kao kratki podsjetnik onima koji znaju. Paušalna financijska podrška znači da se praćenje provedbe vašeg projekta ne veže uz potrošnju sredstava, već uz postizanje ugovorenih rezultata. Drugim riječima, financijska podrška ovisi isključivo o tome jesu li ostvareni rezultati koje ste vi naveli u prijavi i koji su tijekom postupka ugovaranja i službeno ugovoreni. Zbog toga je iznimno važno kako formulirate očekivane rezultate i s njima povezane pokazatelje. Jer mi ćemo vas tijekom provedbe projekta upravo to pitati i tražiti. Jeste li vi ostvarili ono što ste naveli u samom projektnom prijedlogu, prijavnom obrascu, i taj dio vam je Milena detaljnije objasnila na prethodnim slajdovima. Znači, nećemo vas tražiti račune, bankovne izvode ili neku drugu financijsku dokumentaciju koja se veže za provedbene aktivnosti. Znači, ne prati se stvarna potrošnja sredstava i svi dokazi koje dostavljate odnose se na sadržaj projekta, ostvarenje rezultata i s njima povezanim pokazateljem. Kod paušalnog financiranja financije se razmatraju detaljno u fazi prijave, kada vi oblikujete projektnu ideju, definirate rezultate, onda izrađujete financijski plan. Nakon toga vam slijedi evaluacija te vaše prijave, te za projekte koji budu odabrani u fazi ugovaranja se radi i usklađivanje financijskog plana. Nakon toga se potvrđuje ugovorom konačna verzija financijskog plana i nakon toga mi više ne pratimo potrošnju sredstava, već isključivo sadržaj i ostvarenje ugovorenih rezultata. Na kraju projekta će se provjeravati da li su planirani rezultati ostvareni, jer o tome zapravo ovisi i konačni iznos vaše financijske podrške. Ako svi rezultati nisu ostvareni ili su ostvareni samo djelomično, može doći do razmjernog smanjenja ukupnog iznosa financijske podrške. Ono što bih htjela još reći je da paušalno financiranje ni u kojem slučaju ne utječe na zakonitost vašeg poslovanja, niti na primjenu računovodstvenih pravila. Vi ćete i dalje u svojim organizacijama, odnosno računovodstvu, detaljno evidentirati troškove. To samo znači da mi kao ugovorno tijelo nemamo uvid u te račune, financijsku dokumentaciju koja se odnosi na provedbu samog projekta. Ukratko, kod paušalnog financiranja mi ne tražimo dokaz kako ste trošili novac, nego da li ste ostvarili ono što ste i ugovorili. Evo, možemo dalje. Znači, objasnila sam što je to paušalno financiranje, da se ne prati potrošnja, ne trebate raditi financijsko izvještavanje, dostavljati račune i onda se možete pitati čemu onda financijski plan. Financijski plan je zapravo sustavni dio procesa procjene i evaluacije vaše projektne prijave. Na temelju financijskog plana mi procjenjujemo da li su troškovi koje vi predlažete opravdani, realni, da li su u skladu sa iznosom koji tražite. Znači, zapravo tražimo i gledamo odgovore da li iznos financijske podrške odgovara onome što vi u projektu kažete da želite postići. Kroz financijski plan procjenjujemo i takozvanu vrijednost za novac, odnosno
provjeravamo financijsku učinkovitost vašeg projekta, provjeravamo da li su planirani troškovi nužni za provedbu predloženih aktivnosti i ostvarenje planiranih rezultata. Iznimno je važno da prijavni obrazac i financijski plan zapravo čitate kao jedan dokument, jer sve što navodite u opisnom dijelu projekta, kada govorite o rezultatima i s njima povezanim indikatorima, to mora imati jasnu logiku i odraz u financijskom planu. Mi ćemo putem financijskog plana procjenjivati i vaše provedbene kapacitete, koliko će osoba sudjelovati u projektu, u kojem opsegu, tijekom kojeg razdoblja, da li su ti troškovi rada ili nekih drugih stavki realno procijenjeni. Znači, financijski plan ne služi za praćenje potrošnje, već nam služi za procjenu opravdanosti, izvedivosti vaše projektne prijave. Možemo dalje. Financijski plan unosit ćete troškove i to ćete unositi prihvatljive troškove. U samim uputama za prijavitelje su navedeni kategorije troškova koje su prihvatljive. Ja ću se dotaknuti neke od njih. Znači, to su troškovi rada, tu vam spadaju znači, troškovi plaća, ukupni trošak plaće sa neoporezivim iznosima prijevoza i prehrane. Također su prihvatljivi i troškovi volontera, ali se isključuju volonterski sati jer se radi o 100% financiranju, nego je moguće tražiti povezane troškove sa volonterima poput troškove ručka, odnosno prehrane ili prijevoza. Zatim prihvatljivi troškovi su putni troškovi osoblja i volontera i u financijskom planu tu ćete zapravo upisivati predviđene troškove gradskim ili javnim prijevozom ili osobnim automobilom za službene svrhe i s njima povezane troškove smještaja. Zatim imamo troškove, kategoriju troškova nabave ili korištenja nove ili rabljene opreme. Htjela bih naglasiti da fokus projekata ne treba biti isključivo nabava opreme, da je dozvoljena nabava ako je ona prijeko potrebna za realizaciju projekta i za ostvarenje vaših rezultata i da se financira samo trošak amortizacije i to razmjerni udio. Zato je naša preporuka svakako da ukoliko imate takvu opremu koja vam je prijeko potrebna za realizaciju projekta, da nabavku te opreme predvidite u prvom mjesecu provedbe kako biste iskoristili trošak amortizacije što više. I sljedeća kategorija to su troškovi vanjskih suradnika, to je kupnja robe i usluga i ta kategorija zapravo tu stavljate sve ostale troškove koji su potrebni za provedbu projekta, ne spadaju u neke gore navedene kategorije. Neizravne troškove, njih nećemo posebno objašnjavati, oni iznose 7% izravnih troškova. Evo možemo dalje. Ono što je važno za naglasiti, da trebate biti jako racionalni u financijskom planiranju. Ja vjerujem da svi vi koji ste danas ovdje poslujete i racionalno i ekonomično jer je to u radu malih organizacija jednostavno nužnost, ali ipak treba imati na umu da će se vaši financijski planovi pregledavati u 2 navrata. Prvi put tijekom evaluacije projektne prijave, a drugi put u fazi ugovaranja za one projekte koji budu predloženi za financiranje. I u toj fazi će usklađivanje proračuna svi nepotrebni, neekonomični troškovi ili neprihvatljivi troškovi će se ukloniti. I
Ako usklađeni financijski plan projekta dovede u pitanje njegovu izvedivost, prijedlog će biti odbijen. Također, iako nakon usklađivanja financijskog plana ukupni iznos bude manji od 10.000 eura, vaš projektni prijedlog će biti odbijen. Zato je važno da svi troškovi koje navodite u financijskom planu budu utemeljeni, ekonomični, opravdani i u odnosu na predložene aktivnosti i rezultate projekta. Možeš otvoriti financijski plan ako malo povećaj. Znači, naš financijski plan se sastoji od 2 šita. Prvi šit je baza podataka i tu imate plavo označena polja koja ćete ispunjavati. Ostala polja ne ispunjavate jer su vam ona vezana sa listom proračuna i tu su vam zaključane ćelije. A u samom proračunu znači imate kategorije troškova o kojima sam vam prethodno govorila, troškovi osoblja, putni troškovi, nabavka imovine, ostali troškovi. Ali ono što je važno za reći da je naš proračun drugačiji u odnosu na druge proračune koje ispunjavate, jer vas tražimo da trošak razdijelite između rezultata koje navodite u opisnom dijelu obrasca projekta i o kojem je Milena detaljnije govorila. Sam trošak može biti vezan uz jedan rezultat, više rezultata ili sve rezultate. Naš prijedlog bi bio da ne predlažete preveliki broj rezultata jer vaši projekti traju od 12 do 18 mjeseci i rekla bih da je više od nekih 3 dobro formulirana rezultata predstavljaju više rezultate provedbe aktivnosti. Tako da je znači, preporuka da formulirate 3 do 4 rezultata. I ono što je također važno za reći, morate moći objasniti zašto ste neki trošak razložili na više rezultata, koja je poveznica, jer ćemo vas to možda tijekom procesa ugovaranja pitati. I bitno je da kad ispunite financijski plan da napravite provjere da li ste troškove stavili u dobre kategorije i da li su vam svi izračuni ok. Tako da evo, to je taj dio koji se tiče financija. Ako ima nekih pitanja, tu sam. Pitanja su bila, ali to ćemo proći za evo koji slajd pa ću onda objasniti. Odgovorila sam i drugo pitanje je bilo da li se u slučaju odobrenja projekta može zaposliti osobu na neki postotak radnog vremena u skladu sa financijskim planom. Odgovori da se može. To sam napisala da možete, a ovo prethodno pitanje ću vam proći evo za 3 slajda doslovno. 4. Ako više nema pitanja vezano za financije, onda ću vam ja sada ukratko proći kroz korake postupka prijave. Prije nego što vam krenem o dokumentima koji čine cjelovitu projektnu prijavu, jedna preporuka, savjet. Znači sve dokumente koje skinete u formatu u kojem ga skinete, u tom formatu nam ga i vraćate. Znači, prijavni obrazac smo prošli, on je u Wordu u otvorenom formatu, tako ga nam i vraćate kada ga popunite. Isto tako i financijski plan koji je u Excelu. Imate još jednu Excelicu koja zapravo nema ni jedno novo pitanje, nego samo zapravo je skraćena. Osnovne su informacije o organizaciji prijavitelja, organizacijama partnera ukoliko postoje i o projektu samom. Tu vam skrećem pozornost da se ti podaci moraju podudarati sa onim što ste napisali u prijavnom obrascu. Često se recimo dogodi da u prijavnom obrascu napišete da će projekt trajati 12 mjeseci, a onda ovdje u ovom skraćenom obrascu samo sa tim osnovnim informacijama stoji recimo 13 mjeseci ili nije isti iznos koji je naveden u financijskom planu. To biste sve trebali ujednačiti prije nego što nam pošaljete. Ako nešto i ne bude se podudaralo, mi ćemo vas tražiti dopunu, odnosno ispravak tog obrasca.
skenirana i pečatirana izjava prijavitelja koja govori koja potvrđuje da se radi o podacima koji su istiniti i točni. Kod izjave partnera, tu bi vam skrenula pozornost na to da u tom dokumentu imate dvije tablice. U prvoj tablici se popunjavaju podaci o nositelju projekta, nazivu partnerske organizacije, odgovornim osobama i nazivu samog projekta, a u drugoj tablici to vam je zapravo ta izjava partnera. Ona vam je na dva jezika, znači na hrvatskom i na engleskom, što znači da ćete morati u toj drugoj tablici samo na hrvatskom i na engleskom napisati naziv organizacije. To korisnici često vam to promakne, popuni se samo ta prva tablica, pa onda vas isto tražimo dopunu, odnosno ispravak, jer nije naveden naziv organizacije. Statute nam dostavljate samo u slučaju da nisu dostupni u registru udruga. Ako su tamo dostupni, mi ih od tamo skinemo i ne morate nam ih slati posebno. Ja bih vam zapravo preporučila da u uputama za prijavitelje na stranici 16 tamo imate popis tamo imate dvije tablice kriterija. Znači prva tablica vam se odnosi na administrativne uvjete, a druga na kriterije prihvatljivosti same prijave. Pa vam ta tablica vam zapravo može biti svojevrsna isto check lista, jer vam prema toj tablici mi ocjenjujemo vaše prijave kada ih zaprimimo. Znači, tamo su vam navedeni i rokovi i da mora biti ispunjena na hrvatskom. Navedeni su vam podaci koji se nedostaci mogu ispraviti, a koji nedostaci zapravo isključuju vašu prijavu iz daljnjeg postupka obrade. Pa evo čisto savjet da si možete na taj način olakšati. Kad skupite cjelokupnu dokumentaciju, nju nam šaljete isključivo putem e-maila. Znači prijava.cerv@zaklada-slagalica.hr. Sve vam ide na tu adresu. I kada pošaljete prijavu, morate dobiti auto reply, znači potvrdu da je ta prijava kod nas zaprimljena. Taj auto reply vam mora stići u roku od 2 sata. I provjerite neželjenu poštu, provjerite sve pretince koje imate. Ukoliko niste primili auto reply u roku od 2 sata, možete nas nazvati. Naše radno vrijeme vam je od 8 do 16. Broj telefona je naveden u uputama, tako da nas nazovite kako bi provjerili je li zaprimljeni. S obzirom da imate više dokumenata koje nam šaljete, možete nam poslati putem u zipanu dokumentaciju. Možete nam poslati dokumentaciju kao attachmente, možete nam poslati nekakav poveznicu na nekakav cloud. Nije važno, važno je samo da je cjelovita dokumentacija zaprimljena na našu adresu najkasnije do 12 sati 9.3. Jer nažalost sve prijave koje budu stigle iza 12, to uključuje 12 sati i 1 sekundu, one nažalost padaju iz administrativnih uvjeta. Možemo na sljedeći. Ovdje smo vam naveli planirani kalendar obrade prijava. Znači, do 23.3. bismo trebali odraditi cijelu administrativnu provjeru vaših prijava. To znači da će se u tom periodu s vama komunicirati i izvršiti sve dopune dokumentacije ukoliko je potrebno i do 23. će biti gotov cijeli taj dio administrativne provjere. Nakon toga vam se vaše provjere pošalju na procjenu. Procjene, znači, ona tablica koju sam vam spominjala na stranici 16, imate još jednu tablicu poslije te, znači na stranici od 16 do 18 uputa za prijavitelje i tamo su vam zapravo navedeni svi kriteriji po kojima će vam evaluatori ocjenjivati kvalitete vaših projekata. Znači tamo će se gledati i financijska učinkovitost i relevantnost i važnost vašeg projekta, metodologija provjere, metodologija provedbe i slično. Možete provjeriti tamo po bodovima sve razgraničeno, sve lijepo raspisano. Nakon tih procjena
Nakon procjena, znači ide sjednica upravnog odbora. Tu vam trebam napomenuti da će vam upravni odbor još dodatne kriterije provjeravati, a to su vam, isto vam je navedeno, znači kod kvalitete u dijelu za ocjenjivanje projekata, a to su vam recimo regionalna pokrivenost, gledat će se obuhvat područja na kojima se provode projekti, ocjenjivat će se, zapravo se podupire što više područja koji nisu glavni veliki gradovi, nego nekakve manje sredine i područja izvan velikih gradova. Obavijesti prijaviteljima znači idu nakon što upravni odbor potvrdi sve i onda kreće zapravo ugovaranje. U tom dijelu od sredine svibnja do kraja lipnja, znači tu ćemo se čuti intenzivno, tu će vam ići onaj proces usklađivanja vašeg financijskog plana. Tu ćemo gledati osnovno jesu formule dobre, jesu izračuni ispravni, da je sve dobro zbrojeno i eventualno provjeravati ukoliko neki trošak koji je naveden u planu nije prihvatljiv sukladno uvjetima poziva. Znači nećemo vam ići ništa dublje u proračun. Isto tako ćemo vam u tom dijelu malo popeglati vaše rezultate i pokazatelje ostvarenja rezultata. Tipa ako postoji nekakav pokazatelj koji ste naveli, a koji zapravo ništa ne mjeri ili je višak, da vas ne bi dodatno opteretio ako nije potreban, pa onda se taj cijeli dio odrađuje tu do kraja lipnja. Molim vas da pratite email adrese. I pogotovo nakon što se završi administrativna provjera, jer bitno je da date email adresu osobe koja će na tom projektu zaista raditi. Često se dogodi da se stavi opća adresa pa se uopće ne prati, jer imamo rokove. Za sve ćete imati rok kad nam trebate dostaviti dopunu, kako ne bismo cijeli ovaj proces dodatno još razvukli. Ako se dođe do promjene ili djelatnika ili email adrese, to je sve u redu, samo nas trebate obavijestiti da znamo na koji način ćemo s vama dalje komunicirati. Kao što je Milena rekla na početku, svrha financiranja ovih projekata vam je da vam pružimo opsežnu potporu za izgradnju vaših kapaciteta. Tako da sve organizacije koje budu bile odabrane za financiranje, one će zapravo imaju obavezu sudjelovanja u tim programima. To će vam biti isto integrirano i u ugovor, tako da nesudjelovanje u tim aktivnostima predstavlja veću povredu ugovora i može rezultirati raskidom ugovora. Trošak sudjelovanja u svim tim aktivnostima koje mi organiziramo se ne uključuju u vaš proračun, vaš financijski proračun, nego će se pokrivati iz programa, iz sredstava programa. Tako da o tom nećete morati brinuti. Program jačanja kapaciteta za korisnike, to je znači za sve koji budu bili odobreni za financiranje. To vam je isto detaljno raspisano u samom pozivu, ali ovdje smo ih izvukli kako bi imali na jednom mjestu. Imate dvodnevnu uvodnu radionicu, radit će se procjena vaših kapaciteta i radit će se izrada plana jačanja vaših kapaciteta. Dostupni će vam biti mentori, ukupno 20 sati mentorske podrške po organizaciju, kako bi vam oni pomogli da provedete taj plan u akciju. Imat ćemo ukupno 15 webinara na platformi, od kojih ćete biti obavezni najmanje 6 webinara završiti. I tu smo vam stavili datume 5-dnevnih masterclass edukacija. One su obavezne za sve korisnike, a s obzirom da su planirane u svibnju, prva je planirana u svibnju, ako se sjećate, ugovaranje će biti do kraja lipnja 2026. Ali će svi oni koji će biti ugovoreni već do 25. svibnja imati informaciju i ranije imati informaciju ko su ti odabrani projekti i zapravo ćete biti u obavezi sudjelovati na masterclassu tom prvom čak i prije potpisivanja ugovora. Pa da vas to
ne zbuni, jednostavno zbog termina i zbog mogućnosti i osoba koja će vam držati edukaciju morali smo na taj način složiti taj timeline. Možeš mi dalje staviti. Izvještavanje i isplate. To je ono što ste pitali u chatu. Znači, isplata vam ide, prvih 50% ukupnog iznosa financijskog vam se odmah dodjeljuje na žiro račun organizacije u roku od 14 dana od potpisivanja ugovora. Uvjet za drugu isplatu vam je privremeni izvještaj da je odobren i verificiran. Sad, ono što ste me pitali za penalizaciju. Penalizacije nema u smislu da vi vraćate novac, barem ne na ovom tu dijelu, nego ukoliko se do roka podnošenja izvještaja niste stigli ostvariti nekakve pokazatelje, dodjeljivali ste svakom rezultatu iznos koji je potreban. I onda ćemo vam mi, s obzirom na onaj pokazatelj koji nije ostvaren, umanjivati iznos tog rezultata, ako me razumijete. Tako da vam recimo ova druga isplata ne mora biti 40%, nego može biti manje ukoliko se pokaže da neki rezultat ili neki pokazatelj nije ostvaren, a trebao je biti. Isto tako, završni izvještaj, 10% se isplaćuje nakon verifikacije i odobravanja završnog izvještaja. Ukoliko se može dogoditi recimo da puno stvari niste ostvarili, pa da onda iznos financijske korekcije bude veći od tog preostalog iznosa od 10%, i tu smo onda imali situacije u kojem bi nam korisnici trebali uplatiti novac, odnosno vratiti iznos sredstava. Mi ćemo s vama biti konstantno u kontaktu, možemo napraviti i nekakve izmjene tih pokazatelja i količine pokazatelja, tako da na raspolaganju ćemo vam biti za sve te eventualne rizike koje primijetite da možda se neće moći ostvariti, pa da ih preveniramo prije nego što dođe rok za izvještavanje. Ne znam jesam time odgovorila na ono pitanje. Da vidim jeste još nešto. Administrativni trošak spada u kategoriju neizravnih. To mi je napisala. Jesam odgovorila na ovo pitanje što ste me pitali? Mogu sad vidjeti. Puno ste se raspisali u chatu. Dobro. Možemo onda dalje. Niste nam odgovorili ovo sa masterclass. Što za masterclass? Što za masterclass? Malo. Da li na masterclassu može sudjelovati bilo koji član udruge? Može. Tako. Može, Koliko članova udruge mora biti na masterclassu? Pa minimalno 2. Minimalno 1, 2 bi vam bilo najbolje kad biste... To će vam još biti, to su sitnice koje će vam još biti na vrijeme sve prezentirane. Da, jer to će ta se zapravo obveza odnosi samo na one udruge koje budu prihvaćene za financiranje. Na ovom slajdu koji nam je trenutno, tu vam je podrška prijaviteljima. Vi svi koji ste nam ovdje ste potencijalni prijavitelji i ova podrška se zapravo odnosi na vas. Informativna radionica je ovo što smo danas imali. Mi ćemo ju snimiti i spojiti ove dijelove snimaka u jedan, pa ćemo ih postaviti na web stranicu slagalice, odnosno poziva. Biće vam dostupne regionalne kratke radionice za razradu projektnih ideja. Tu smo isto već nam poznati datumi i imate mogućnost individualnih savjetovanja za do 30 organizacija. Imate isto poveznice već za prijave i na regionalne radionice i na individualna savjetovanja. Također smo dostupni na email adresi za podršku dodatnu. Ovdje je raspored tih regionalnih radionica. Već 2.2. nam krećemo iz Slavonije i do kraja 2. mjeseca će biti provedene sve. Ovdje vam je bitno naglasiti da se morate prijaviti najkasnije 5 dana prije održavanja radionice. Na radionici može sudjelovati
maksimalno 2 osobe po organizaciji. Na radionicu je potrebno doći sa već nekakvim razrađenim prijedlogom projektne ideje što biste htjeli raditi, pa da vam se nekakav koncept, barem da imate, pa da vam se na temelju toga pruži podrška. Troškovi putovanja na ove radionice se neće refundirati i prijave se mogu zatvoriti ranije ukoliko bude previše ljudi prijavljeno po radionici. Ovdje vam je dokumentacija, odnosno QR kod za skinu dokumentaciju, za skinuti poveznice za prijave na ove radionice i podrške. I mi smo vam na raspolaganju na broju telefona, na e-mailu podrška.cerv@zaklada-slagalica.hr. Radno vrijeme sam rekla od 8 do 16, znači slobodno nam se javite. Sad bi Milena još nešto pitala prije nego što pitamo vas za pitanja. Evo, Milena. Da, ima jedno pitanje u chatu koje glasi, gospodin Dejan Šačević je pitao, možete li, molim vas, detaljnije objasniti vaš prijedlog da pod jednim rezultatom obuhvatimo više rezultata i aktivnosti? Znači ovako, vi kad pogledate opisni obrazac vidjet ćete da tamo imate jedan dio u kojem opisujete svoje aktivnosti. I iza toga dijela imate jedan dio u koje stavljate rezultate koje želite postići vašim programom. A onda ispod toga imate dio gdje opisujete kako vaš projekt doprinosi našem programu i našim rezultatima. E sad, znači vama su bitni vaši rezultati koje vi želite postići. A da biste postigli te rezultate, planirate neke aktivnosti kojima ćete te rezultate postići. Dakle, te vaše aktivnosti koje ćete obrazložiti dovode do tih i tih i tih rezultata. Ono što je u našem programu specifično, što do sad se možda s tim niste sretali pa vam je i neobično, je oprostite. Ono što vam je možda neobično je kako je to povezano sa financijskim planom. Dakle, inače uobičajeno je bilo do sada barem da se financijski plan izrađuje prema aktivnostima. I sad isto tako ćete prema aktivnostima, ali zapravo prikazujete po rezultatima u stupcima. To je kolegica Mirna malo prije objašnjavala. Znači, više vaših aktivnosti može doprinijeti jednom rezultatu. Ili jedna aktivnost doprinosi jednom rezultatu. U tom smislu smo mislili da zapravo jednim rezultatom obuhvaćate više aktivnosti. Nadam se da sam odgovorila na to pitanje. Ako nije jasno, slobodno se javite pa pitajte, ja možda nisam razumjela. Ako ima možda još nekih pitanja, možete se javiti ili... Inače, ova prezentacija će biti postavljena isto na našu web stranicu zajedno sa videom koji ćemo morati urediti s obzirom da smo imali problema. Ali evo, je li neko htio postaviti neko pitanje, čini mi se? Da li srednje škole mogu biti partneri? To smo već odgovorili. Na pitanje da li srednje škole mogu biti partneri smo već odgovorili. Ako niste sigurni, ne bi sad u ovom slučaju odgovarala specifično, pošaljite upit. Odnosno, mi ćemo zapravo skinuti ovaj chat pa ćemo sva pitanja preuzeti i odgovorit ćemo na njih isto na Facebook na ovoj web stranici. Da, na stranici poziva imate inače pitanja koja su do sada već postavljena vezano za ovaj poziv. Mi ih jednom tjedno objavljujemo, tako da ćemo i ovaj chat isto proći i sve ćemo, što nije već odgovoreno na web stranici, sve ćemo vam pisanim putem tamo isto postaviti, pa ćete imati mogućnosti još. Link za prijavu dodatnih radionica se nalazi isto na našoj web stranici. Tamo imate izlistane sve datume kad se radionice održavaju i imate poveznicu. Isto je poveznica se nalazi i u uputama za prijavitelje, a nalazi se i na samoj web stranici poziva. Masterclass će biti Mirna. Bit će u terminu Tuhelj, da. Ali masterclassi isto se odnose na organizacije koje će biti prihvaćene za financiranje. Tako je, da. Samo za
podržane organizacije s kojima će biti potpisan ugovor. Oni će trebati proći taj sveobuhvatni program jačanja kapaciteta. Dobro, evo ga. Sad ćemo zaustaviti, uključiti video da me malo vidite sad poslije ovoga samo glasovne prezentacije. Evo, hvala vam puno svima na sudjelovanju, hvala vam na strpljenju zbog naših tehničkih problema. Nije da se nismo pripremali, ali evo, uvijek se nešto dogodi. Dakle, još jedno video će isto biti postavljeno na naše web stranice poziva, kao i prezentacija. Pitanja koja su u čatu ćemo odgovoriti isto tamo. I evo, želimo vam uspješnu i sretnu prijavu onima koji se odluče prijaviti. Lijepo vas pozdravljamo sve i evo. Hvala. Lijep pozdrav Doviđenja. svima. Hvala Lijep pozdrav svima. svima. Lijepi pozdrav. Hvala.